11 sat i 15 minuta, ovo je Ritam grada, RDV, temperatura u Mostaru 17 stupnjeva, prekrasan dan, sunčano. Vidjet ćemo hoće li sunce doći u Zrinski. Slaven Musa, kapetan, dobitnik nagrade navijača, bio i pomoćni trener i napokon glavni trener Zrinskog. Slavene, dobrodošao na RDV. Hvala lijepo, pozdrav vama i svim slušateljima. Jučer imenovan za novog trenera kluba u kojem si proveo najviše vremena. Pa ja sam eto sigurno da je to velika čast i povjerenje meni kao treneru i ja se nadam da će to ukazano povjerenje opravdati i da će Zrinski krenuti na bolje. Zrinski dobro poznaješ i igrački kadar i sve strukture kluba. Razgovarao si s nekim igračima, prvi dojmovi? Pa naravno da dobro poznajem, jel, svaku sam utakmicu tu sve gledam, upoznan sam koliko mogu, mada evo ja gledam samo taj, jučer sam rekao, finalni proizvod, znači samo utakmice. Razlika je kad se spustite u slačionicu na teren, kad vidite kako igrači dišu, kako treniraju, kako se ponašaju. Što se tiče ovih razgovora, naravno da ćemo prvo voditi razgovor s kapitenom Makom i danas evo prije tog službenog predstavljanja igračima i treninga u 2 sata ćemo napraviti jedan razgovor Maka, Damir Đidić i Marijan Ančić, 3 kapitana Zrinskog, igrači koji su oslonac i koji trebaju biti nosioci igre Zrinskog. I tako da se jednostavno da vidim malo iz razgovora s njima kakva je situacija, malo da pobliže se upoznam i da to ove probleme koje imamo da probamo staviti u drugi plan i da probamo pobijeti utakmicu u nedelju. Ima kvalitetnih igrača, ali čini se kako je Zrinski ipak na nekim pozicijama deficitaran. Pa jeste, ali evo sad da ne izlazimo to u javnost, ja ću kažem i danas na treningu, sutra, pa naravno i poznavanje će biti i kroz tu utakmicu. Dobra stvar je što ja stvarno imam dosta saznanja o toj ekipi Zrinskog, o igračima, o njihovim kvalitetima. Ja stvarno imam pozitivno mišljenje o individualnim kvalitetama, međutim, evo, možda ako možemo neki problem spomenuti, to je da možda u nekim dijelovima utakmice se osjeti neka razlika između nekih linija, odnosno ostaje veliki razmak, što se jedna ozbiljna ekipa ne bi smjela događati. Tako mislim da prva i osnovna stvar je da se poradi na toj kompaktnosti, ali mislim da je dosta problem psihološke prirode. Taj psihološki problem treba prodrmati momčad koja je u padu kako igračkom, tako baš u tom psihološkom. Na koji način? Vjerojatno će trebati dosta razgovora s tim momcima. Pa naravno će trebati dosta razgovora, ali mislim prvo ovako meni što pada na pamet, jel da malo njih treba opustiti. Evo probat ćemo neki mostarski... Sigurno nekim noćnim izlascima ih opušta. Pa noćni izlasci, nešto, oni su profesionalci. Ja sam rekao, ja sam tu i čitav život živim tu u gradu, mislim, znam sve. I gdje se može izlaziti, kako se može izlaziti, dosta ima ti ljudi koji će da naravno čeka da meni to kažu, ali kažem, to su profesionalci. Znaju kakve su sankcije ako se dogodi te noćni ti izlazci, ali vjerujem da su oni svjesni kakva je situacija delikatna u gradu, jednostavno da mora imati poštovanje i respekt prema navijačima, prvenstveno koji prate na svaku utakmicu i da to neće sebi dopustiti. Možda nije korektno govoriti puno o prethodnicima, o kolegama, ali evo riječ dvije o Draganu Joviću koji je tu bio godinama, imao rezultate, onda je napustio momčad, preuzeo je Marijan Blodek koji je tu bio vrlo kratko, i čini mi se kako će brzo i Zrinski zaboraviti njega, a i on Zrinski. Pa dobro, Draganu Joviću najbolje govore njegove rezultate, jel kakve imao, mislim, Zrinski je svake godine bio u Europi, osvojilo se prvenstvo, kup, i normalno bilo je očekivati da dođe do nekog određenog pada, jel on je u tom trenutku procijenio da više ne može voditi tu momčad, i zato je otišao, jel, dok s Marijan Blodekom čovjek možda nije imao dovoljno vremena da neke stvari posloži, možda je, naravno, da je neko drugi došao, možda bi to bilo bolje, ali ja sam imao priliku razgovarati s njim, to je jedan izuzetno korektan i kvalitetan čovjek, možda nije imao sreće, našao se na krivo mjesto, u krivo vrijeme, eto, stvarno, nemam šta loše reći o čovjeku koji je izuzetno radio na terenu, to sami igrači priznaju, i uprava, ali, nažalost, takav je taj trenerski kruh, ako nemate rezultata, naravno da morate utići. Navijač očekuje kako će to upravo biti prednost što je napokon stigao čovjek koji zna situaciju i koji je tu u Mostaru. Ja mislim,
ja mislim da će to biti prednost, jel kažem, da ja ne vjerujem u sebe, da ja ne vjerujem u ekipu, sigurno se ne prihvati toga, ja sam, evo pravo kažem, dole u branitelju siguran posao, jednostavno neko blagostanje, nisam imao kakvog imperativa, ništa, jednostavno mogu sam čitati život, što se kaže, ostati dole bez ikakvih problema, ali moje su ambicije i ciljevi, jel, da vodim prvenstveno Zrinjski, evo to mi se ostvarilo sada i kažem vam, ja sam onaj uvjeren da ja tu ekipu mogu dignuti i već od nedelje da mi možemo krenuti na bolje. Kakav je bio taj prvi susret i razgovor sa vodstvom kluba? Pogledajte, oni su jučer ujutro mene kontaktirali i tako oni su izrazili želju da ja preuzmem Zrinjski, naravno. Ista želja bila je s moje strane, međutim, evo kako sam i juče, evo, razgovarali smo prije tog sastanka. U 2 sata je bio upravni odbor na koji su naravno to trebali sve potvrditi i ti svi članovi upravnog odbora da se slože sa tim. Ja sam dobio njihovu potporu i nakon toga sam obavio i razgovore s njima, predstavio neku svoju viziju, što ja želim, kako želim od Zrinjskog. I to je bilo to i na kraju poslije ta tiskovna konferencija i kažem, danas je već prvi radni dan gdje se moram uhvatiti sa svim problemima koštac pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Slavene, je li se Zrinjski oprostio od Europe ispadanjem iz kupa? 10 bodova je razlika ta, ali ipak je ovo Premier Liga, no treba se sjetiti Željezničara prošle sezone koji je postao prvak iako je bio debelo u minusu u prvom dijelu sezone. Dakle, prvo pitanje, ima li izgleda za Europu, drugo, ima li straha od ispadanja, jer Zrinjskog samo gol razlika dijeli iz te zone. Pa dobro, u ovom trenutku je stvarno ovako malo pogled na tablicu, kada malo se smrznete, evo, kad pogledate tablicu, pravi se što se tiče... Pogotovo posljednjih 5 kola i 5 prvenstvenih poraza. Što se tiče Željezničara, naravno da je bila velika razlika prošle godine, međutim razlika između tog Željezničara i ovoga Zrinjskog je što je Željezničar imao posložen igrački kadar, znači imao je selektiranu ekipu i onda je tako lakše raditi. Sad je u Zrinjskom malo drugačija situacija, međutim, zašto ne biti optimista? Složite 2 pobjede na strani, uz naravno domaće pobjede i tu ste, to je 9 bodova razlika, odnosno na četvrtoplasiranog Široki Brijeg, jer smatram i ove godine da bi moglo vrlo lako da se dogodi da i ta četvrtoplasirana momčad ide u kupu UEFA, jer vjerojatno će Široki ili Željezničar biti pobjednici u kupu, a ovamo ili Borac ili možda Željezničar njima daje najviše šanse za prvenstvo, tako da jednostavno tu vidimo svoju šansu. Pred kraj moramo se dotaknuti i vašeg bivšeg kluba, Branitelj, ostavljate tu mladost. Pa teško mi je bilo otići, ali stvarno, dole sam eto već, juče sam nešto računao, 3,5 godine samostalno vodio tu ekipu i sad smo napravili baš tu jednu mladu momčad od prošle sezone i ti momci su izuzetno inteligentni, nogometaši, vrlo brzo prihvaćaju te neke nove standardne treniranja i što sam ja u sebe ulagao, oni su to prepoznali od mog tog školovanja, od recimo dolaska Saše Papca na trening, pa i to su neke stvari koje, i tako da on kaže da kako mi treniramo ovdje, da jednostavno nema nikakve razlike u odnosu na Glasgow Rangers i to njima dalo još jedan dodatni poticaj. Uspjeli smo stvariti u 13 utakmica 12 pobjeda, imamo još jednu utakmicu tu u nedelju, govorim u sadašnjem vremenu koje sam još u Branitelju, tako ne mogu se još odmaknuti od Branitelja, naravno. I 8 bodova je prednosti nad Slugom i ja vjerujem da će to u drugom dijelu ekipa uspjeti obraniti ili čak povećati i da će se naći u prvoj ligi federacije gdje je objektivno mjesto i klubu i igračima. A kažem, ima tu igrača naravno koji su zanimljivi i za Zrinjski, pa ćemo, ali sve u dogovoru između Branitelja i Zrinjskog. Evo, juče smo na toj tiskovnoj konferenciji najavili da bi se ta suradnja trebala konačno i obznaniti i dogovoriti, jer ovi igrači koji ne mogu igrati u Zrinjskom, da mogu dole ići na posudbu i ovi naravno koji se dole školuju i koji zasluže da se vrate u Zrinjski, da se vrate. Mislim da je to jedan ispravan put i da će to biti odlično rješenje i za Zrinjski i za Branitelja. Slavena, je još za kraj ta pojačanja, evo spominjali smo i Branitelj i ovo što je govorio predsjednik Vidačak. Pa, gledajte, kakva je financijska situacija uopće u klubu da se dovedu neka, ajmo reći, baš prava pojačanja ili će to biti pojačanja opet neki anonimni nogometaši? Pa gledajte, juče je predsjednik na toj tiskovnoj konferenciji rekao da
su sva dugovanja prema igračima izmirena prema radnoj zajednici i ko sam ja da to ne vjerujem, jel? Znači, ako je to sve izmireno, ako klub sve na vrijeme rješava svoje obveze, ja ne vidim igrača koji ne bi želio doći u takav klub. Bez obzira na trenutni položaj Zrinskog, mislim da je Zrinski onaj veliki klub i da svak želi, svaki igrač u Bosni i Hercegovini želi doći u Zrinski. Naravno, jel, tu je onaj, neće svak doći iz ljubavi, nego igraju radi novca. To što se toga tiče, mislim da ima prostora da se dovede pravi igrač, ja nisam protiv pojačanja, ali protiv stvarno kvalitetnih igrača. No, ali kao što je kapetan Maka, oprosti što te prekidam, reče neki dan, ne bi bilo gore nego što je sad. Sigurno da ne bi bilo gore, sigurno da ne bi bilo gore, jer onaj, ja vam garantiram da tu ima sigurno 4-5 igrača koji mogu konkurirati, koji bi sigurno bilo među 18 sad u Zrinskom. E sad, kako bi se oni malo onaj, prilagodili tu uvjetima, ali ipak je to Premier Liga, a ima dosta vremena i te zimske pripreme kad bi se odabrali, ali kažem vam, ne bi stvarno prije onaj, izlazio onaj, s nekim imenima u javnost, prije nego što sjedamo dole s ljudima iz Branitelja, jer prvenstveni cilj, osnovni cilj da onaj, Branitelj uđe u prvu ligu federacije i dosta što su trenera pustili, ja, što im je otac trener. Onaj. E, to je što se toga tiče, kažem, ja, vidit ćemo, onaj, treba hladne glave to sjesti, ali prvi i osnovni zadatak je Široki Brijeg u nedelju. Jučer sam rekao, Zrinski je favorit pred svakoga, kogo dolazi pod Bijeli Brijeg. I smatram da Široki da se treba misliti o nama, ne mi o njima. Ovo ono što voli čuti navijači, navijači su važan faktor i navijači odavno priželjkuju Slavena Musu na klupi. I čak sam jučer pročitao jedan zanimljiv komentar kada se već govori o problemima u momčadi. Slavena Musu za igrača trenera. Danas sam ja prestao igrati onaj, ovako malo ono, rekreativno. Ali izgleda, kada se vide neki igrači da bi to čak i bolje izgledalo, još uvijek. Rekao sam vam, ja imam stvarno veliko povjerenje u te naše igrače. Što se tiče navijača, mislim da onaj, su ultrasi i naravno ljudi koji dolaze na zapad, jel, i moj prvenstveni onaj zadatak će biti da probam napraviti igru, da vratimo više ljudi na zapad. Kažem sad da potencijalno pozivam ultras, jer ljudi su stvarno na svakoj utakmici. Oni prate Zrinski na strani, kući naravno imaju, imamo vrhunsku podršku, sad ću govoriti o sadašnjem vremenu za Zrinski, ne mogu se još priviknuti, ali to vidit ćemo to na sat na nedjelju. I ja, meni koji igrač, rekao sam, ja nikad stvarno ne mogu zaboraviti utakmicu protiv Veleža kad smo prvu igrali, kad smo pobijedili 2-0. I onaj, jednostavno, i kad ostavite da ne može, bila velika vrućina, kad ostavite da ne možete, oni vam daju neku dodatnu snagu, dignu vas, dobijete još 120-130% neke svoje mogućnosti. Date faktički onaj što kaže ovdje or loud, onaj, nešto preko onoga što možete. I ja se nadam i uvjeren sam da će ti navijači dati još taj poticaj dodatni. Nije ne treba posebno moliti, oni to rade svaku utakmicu, ali bitno je da to igrači mogu prepoznati. Slavene, neka tako bude, zahvaljujem se na ovom gostovanju, ovo je bio uvodni, malo duži i ležerni razgovor. Kada krenu igre, kada krenu te partije izvedbe na terenu. Biće ozbiljni razgovor. Pa bit će možda i ozbiljni i žešći, ali moram priznati da odavno na RDV-u nije bio zahvalniji sugovornik. Ništa, hvala lijepo vama na pozivu i naravno ja sam uvijek na usluzi, tako da se nadam da ćemo se još dugo družiti.